خلق الإنسان علمه البيان ألا تطغوا في الميزان. Zadnji iftar u našem kalendaru predstavlja trenutak svetog vremena. Označava završetak jednomjesečnog posta. Sa zalaskom sunca najavljuje bajramske blagdane. Provode se sa onima koji su vam dragi, s kojima dijelite radost i tugu, ovozemni prostor i izazov. Upravo je to najveći razlog poradi kojeg smo vas pozvali da u ovom odabranom trenutku potvrdimo naše zajedništvo, jer ste nam svi na sebi svoj ste način dragi i bitni. Bio je rat, u tom ratu su odnosi Hrvata i muslimana kontaminirani i zagađeni. I o tome također moramo govoriti. Ako se budemo prikazivali u nerealnom, prelijepom svjetlu, neće nam to nužno dobro činiti. Tu odgovornost ima puno, Hrvatska ako hoćete, možda i više nego Bošnjačka. Povijest i odnosi Hrvata i Bošnjaka i muslimana nisu bili harmonični. Hrvatska i hrvatski model zaštite i prava manjina, pa onda i vjerskih zajednica, islama je dobar. Rekao bih civiliziran, tvrditi da je nekome taj model uzor ili da bi trebao biti model, tu sam oprezan jer ne volim tuđe modele i ne volim da mi drugi nameću svoje modele. Hrvatska se sa svojim izazovima nosi, jer različitost je izazov, da se ne lažemo. U Hrvatskoj živi mali broj pripadnika muslimanske vjeroispovijesti i reći da smo mi uspješniji od Njemaca, Austrijanaca, Francuza, Engleza, dakle svih onih zapadnih nacija koje su zadnjih desetljeća primile, udomile, integrirale uspješno ili potpuno neuspješno milijune muslimana, je naprosto hvalisanje. Naime, taj izazov kod nas nije bio tolik. Predrasuda je mnoštvo, posebno prema islamu, i u ovom gradu, i u nekim dijelovima zemlje, i vi i mi to vrlo dobro znamo. Na nama, ko smo, što smo, državnici, dužnosnici, izabrani, postavljeni, je da taj zloduh pokušavamo utišati. On postoji. On postoji i u Nizozemskoj, on postoji i u Belgiji, i u Flandriji, i u Austriji, ima ga, Boga mi, i u Zagrebu, i u Dalmaciji, i u Hercegovini koja mi je draga i koja mi je srcu prirasla, ali ga ima. I ne ulazim u to tko je za to kriv, ali to je tako. Shvatimo li to? Uhvatimo li se s time u jedan nježni koštac, prije ćemo probleme rješavati. Ja vam sad mogu protokolarno čestitati barem, ja ga čestitam od srca, i moja vrata su vam uvijek otvorena, doslovno, ne figurativno. Ako sam vam pokvario raspoloženje, oprostite, it's in my nature. Ali imao sam potrebu reći neke stvari koje trebamo znati. Dakle, nismo loši, ali nismo savršeni. Postoji društvo u Europi koje se sa izazovom različitosti, a različitost je izazov, nose u većem volumenu i pod većim pritiskom nego mi i samim time su bolji od nas. Mi još moramo u nekim stvarima sazrijeti. S tim na umu želim vam topao ugodan Bajram, želim da što češće razgovaramo, da razmjenjujemo mišljenja jer ljudski rod i sve složene vrste u povijesti evolucije imaju jednu tendenciju prema utilitarnom altruizmu. Dakle, uzajamnost, pomoć, ali očekivanje uzajamnosti. Samo tako nacije, narodi i vjere mogu funkcionirati. Sve drugo je idealiziranje.